Dragi naši gledatelji, evo želim da u ovom lijepom studiju IML televizije Bosne i Hercegovine čestitam vama svima i u zemlji i dijaspori na svakom drugom mjestu gdje se našli naš lijepi Bajram Šerif Mubarek Olsun. Ili kako bi ashabi izgovarali, tekabalallahu minna u minkum. Neka Allah primi naša i vaša dobra djela koja smo činili. Moleći Allaha Želešanu da primi naša djela koja smo imali u ovom Mubarek Ramazanu, da svaki naš post, svaki naš zikr, svaki naš ibadet, svaki rekat, da ga ukabuli, da nam da svako dobro i svaki hajr. Moleći Allaha Želešanu da ove dane Mubarek, lijepoga Bajrama Ramazanskog provedemo u rahatluku, veselju, sa svojim porodcama, sa prijateljima, da Allah spusti svoj beričet, da oprosti našim umrlim, da one koji su bolesni, da ih izliječi, da im da i laža, dermana i lijeka, a nama da da svaki hajr i svako dobro, molijeći ga da ostanemo, živimo i umremo jedino kao muslimani.